Ja na malom kašljenju, ali obilazimo Hrvatsku, a onda negdje i zapnemo u prometu zbog nekih radova koje nismo očekivali. Međutim, bez obzira na to, ova kampanja je, barem za mene, stvari divna. I kao što je Dalija prije mene rekla, gdje god dođemo, koji god dio Hrvatske dođemo, bio to Osijek, bila to Pula, ljudi nas zaustavljaju i govore nam jedno te isto. Morate pobijediti. Morate pobijediti za nas. Morate pobijediti da bi se Hrvatska promijenila. A dvije su osnovne stvari koje treba napraviti drugačije da bi Hrvatska bila bolja. Jedna je, to svi znamo, borba protiv korupcije. Jer je korupcija u ovom trenutku toliko okovala Hrvatsku da se u stvari ništa ne može napraviti ako ne znaš čovjeka, ako nemaš vezu ili stranačku iskaznicu. A to nije dobro. I društvo na taj način ne bi trebalo funkcionirati. Međutim, glavni korak u borbi protiv korupcije nećemo poduzeti mi političke stranke. Poduzet će ga građani.